To je ono crno što ti iđe u zube od slatkiša. I šta onda? Onda moraš ići kod zubara. Onda oni izgrižu zube. Da. Na zubu imam veliku rupu. Dječji osmih jedan je od najdražih trenutaka u danu svakog roditelja. A još kad se u tom osmihu počnu nazirati i zubi, sigurni smo da mu nitko ne može odoljeti. No s prvim zubićima stižu i novi izazovi – higijena usne šupljine. Mislim da je potrebno to čim ranije stvarati. Čim dijete samostalno može držati četkicu u ruci, možda nekakvu modificiranu, danas na tržištu postoji zaista veliki izbor i dječjih četkica, pa onog časa kad može dijete samo se zainteresirati, mislim da je to trenutak kad treba početi. Ne postoji točan datum kada će djetetu početi nicati zubići. No ono što je pravilo je da do treće godine svi mliječni zubi trebaju biti na svome mjestu. Zubići kreću nicati u donjoj čeljusti, donja jedinica, dvojka, sjekutići, negdje oko 5. i 6. mjeseca, pa onda prema prvoj godini kreću četvorkice, nakon toga trojke i zadnji su petice ili mliječni kutnjaci. Pa on je dosta kasno dobio svoje zube. Mi smo se čak počeli brinuti u jednom trenutku, ali onda smo za vrijeme pregleda je liječnik opipao i rekao je sve je u redu, tu su, samo što nisu nikli, tako da smo se onda opustili. Nešto kasnije izlaženje Lukinih jedinica ipak nije poremetilo rast ostalih zubića, pa je s 3 godine upravo njegov osmijeh proglašen najljepšim osmijehom Zagreba. Također zbog ovog osmijeha nerijetko ga i u vrtiću zovu dječak Smješko. Pošto je naš rođak zubar, kod kojeg svi idemo, onda je on već na krštenju poklonio cijeli set četkica za zube i onda smo mi zapravo imali cijeli set spreman prije nego što smo zube dobili. I onda čim su došli zubići smo onda to morali isprobati jer je to bila neka igračka koja je ono nikako da dobije svoju svrhu. Tako da smo onda lagano počeli odmah sa prvim zubićima. Napomenuo bi da zapravo higijenu zubića ne bi smjeli pa čak niti već u školskoj dobi potpuno prepustiti djetetu. Zato što je u praksi vrlo često slučaj da roditelj misli da je dijete opralo zube, a dijete zapravo samo trlja po zubićima, to traje možda 20-30 sekundi i ne napravi zapravo ništa. Mislim da je roditelj taj koji bi trebao iskontrolirati da li je dijete dobro i kvalitetno opralo zube. Pošto voli jako dudu i nikak da ga odviknemo do kraja od dude, onda su mu se malo ove donja dva iskrivili. Pa meni znaju ove dobronamjerne mame savjetovat kao kako to da on još ima dudu, ali ja nekak imam pristup u odgoju malo drugačiji i ništa na silu, tako da vjerujem da će se to samo od sebe vrlo brzo riješiti. Mišljenja su podijeljena i oko dude varalice i oko boce. Moje mišljenje je da treba čim ranije prekinuti i sa dudom i sa bočicom, pogotovo sa slatkim napicima prije spavanja, jer onda zapravo poništavate efekt uopće što je dijete opralo zube. Uz redovito i pravilno četkanje nakon 3. godine, obavezne su kontrole kod stomatologa makar 2 puta godišnje. Iako će mliječni zubi s vremenom ispasti, njihova pravilna higijena spriječit će neželjenu bol prouzročenu karijesima, te svakako pripomoći da osmijeh vašeg djeteta bude još ljepši i blistaviji.